Iako bez svečane ceremonije, Filozofski fakultet Sveučilišta u Mostaru je sa ponosom dodijelio 379 diploma diplomantima i magistrantima uz poruku da budu čuvari vrijedne baštine i pokretači nužnih promjena. Na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru dodijeljene su diplome za 379 diplomanata, od kojih je 230 prvostupnika i 149 magistara struke. Diplome su uručivane u skupinama po studijama, a dodjeljivali su ih pročelnici studija na fakultetu uz poštivanje svih epidemioloških mjera. Svečana ceremonija, nažalost, nije održana zbog pandemije. Promoviramo 230 prvostupnika i 149 magistara struke. S obzirom na epidemiološke uvjete, nismo mogli organizirati onu tradicionalnu svečanu promociju, te smo se ovog puta odlučili da diplome dodjeljuju pročelnici studija, a ondje gdje to nije moguće, jer imamo jedan izvjestan broj pročelnika iz Republike Hrvatske koji nisu mogli doći, tu su uskočili članovi uprave, dakle dekani i prodekani. Uprkos tome što nisu imali tradicionalnu svečanu promociju, studenti su istakli kako su ponosni zbog svojih dostignuća. Ponosna sam na svoje postignuće, zahvaljujem svojim roditeljima koji su bili uz mene cijelo vrijeme, kolegama koji su postali jako dobri prijatelji. Svima bih preporučila da upišu ovaj smjer jer je jako dobar, profesori su divni, strpljivi. Jako dobri pedagozi, jako dobro objašnjavaju studentima i prenose super znanje. Za mene ovo je jedan poseban dan kad primam diplomu, jedan sigurno dana koji ću se sjećati u životu. I posebnu zahvalnost trebam pružiti svojim roditeljima, obitelji, naravno i kolegama sa fakulteta bez kojih ovo ne bi moglo i također profesorima. Ovo nam je samo još jedan motiv i poticaj za dalje i nadamo se da ćemo i dalje ovako biti uspješni. Također, preporučili su svim mladima da upišu ova usmjerenja na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru jer nudi kvalitetno obrazovanje i praksu. Ovo je poseban dan u mom životu. Faks kojeg bi preporučila svim brucošima jedno jako veliko iskustvo kroz život. Sve preporuke se tiče ovoga fakulteta, svim mladim ljudima koji razmišljaju o svom budućem školovanju želim preporučiti ovaj fakultet, posebno ovaj smjer informacijske znanosti. Posebne zahvale idu mojim kolegama koji su studirali sa mnom, mojim osobama iz svakodnevnog života i roditeljima. Dekan profesor dr. Ivica Musić poručio je studentima: bit ćete odlučni čuvari vrijedne baštine i pokretači nužnih promjena koje će blagotvorno djelovati na naše društvo. Vaš moralni i intelektualni habitus obavezuje da se zauzimate za sve ono što je vrijedno i da nad time bdijete. Živjeli i sretno!